Ovog četvrtka i petka u Umagu se održava jedno od najvažnijih poslovno-tehnoloških događanja u zemlji, Kombis konferencija. Na sada već tradicionalnom susretu ICT zajednice Hrvatske i regije očekuje se rekordan broj posjetitelja, posebice jer je riječ o jubilarnom izdanju. Atraktivnosti konferencije pridonijet će glavni gost predavač, poznati nogometni trener Harry Redknapp. Trener Luke Modrića i Vedrana Čorluke u Tottenhamu govorit će o utjecaju tehnologije u sportu i na koje sve načine IT utjecao na igru, pravila i doživlje gledatelja. Uz brojne domaće i regionalne ICT projekte, organizatori će predstaviti dvije napredne aplikacije koje su kreirane u njihovu internom startup programu. Sve sudionike očekuje mnogo ugodnog druženja, a za dobru atmosferu nakon prvog konferencijskog dana pobrinut će se grupa TBF. Ekipa In magazina čeka vas i sutra sa zanimljivim temama, a do tada ostanite uz program Nove TV. Lijep pozdrav i uživajte u ostatku dana.